Evo sve vas lijepo i srdačno pozdravljam, draga braćo i sestre, dragi prijatelji. Želim vam svima obilje Božjih blagoslova i radujem se što vidim lice svakoga od vas. Stvarno, hvala Bogu za to. Hvala Bogu i za vas koji evo ste danas došli možda nakon duže vremena u našu crkvu. Također nam dobro došli, ugodno se osjećajte. I ovo je tek predukus onoga kako će biti na nebu. Ne znam kako vi, ali ja osobno kad god pjevam ovu pjesmu i ove riječi, ove pjesme, toliko budem ganut da teško mi nekad suspregnuti suze. Veličanstvena pjesma i riječ, stvarno. Ono što smo promaknuli, možda izostavili smo reći jednu informaciju, dakle, naša sestra Štefica Galić je zaspala u Gospodu, u utorak smo imali sahranu, umrla je dakle u 95. godini života i evo, hvala svima vama koji ste bili u mogućnosti doći na njenu sahranu, uspjeli smo i organizirati pjevanje, jer to je njenoj obitelji jako puno značilo. Obitelji gdje ima troje djece, dva sina, kćerka, tu su na pola puta neki od njih u smislu da predaju svoj život Bogu. Imali smo stvarno divno iskustvo i nakon sahrane su nas pozvali u jedan restoran, lijepo smo se družili, razgovarali i hvala Bogu evo što smo i na taj način mogli svjedočiti Božju istinu. Sestra Ružica Karli me zamoli, evo divno je pjevala, da se kao crkva nastavimo moliti za nju, jer ona ispričala jedan dio svog iskustva vezano za njeno zdravstveno stanje, ali još je vrlo ozbiljno. Tako da, evo, istrajemo u molitvi i nek nas Duh Sveti podsjeća i sestri Ružici da da i dalje snage, da ne kloneš vjeru unatoč svemu i bez obzira na sve. Danas imamo jednu posebnu subotu, subotu gdje uvijek su naša srca ispunjena na poseban način, rekao bih, emocijama i naravno s razlogom. Jer ćemo se prisjećati obreda poniznosti večere Gospodnje, što je naš spasitelj Isus Krist činio zajedno sa svojim učenicima. Pa upravo prigodom toga pročitat ću prikladan biblijski tekst koji se nalazi zapisan u Lukinom evanđelju 22. poglavlje, čitat ću od 14. do 19. retka. Dakle, Luka 22.14 do 19. Kaže biblijski tekst ovako. Kada dođe vrijeme, Isus sjede za stol s apostolima pa im reče: vruće sam želio da blagujem s vama ovu pashalnu večeru prije svoje muke, jer je, kažem vam, sigurno više neću blagovati dok se ne ispuni u kraljevstvu Božjemu. Tada uze kalež, zahvali i reče: uzmite ga i podijelite ga među sobom, jer od sada sigurno više neću piti, kažem vam, od trsova roda dok ne dođe kraljevstvo Božje. Zatim uze kruh, zahvali i razlomi ga pa im ga dade govoreći: ovo je tijelo moje koje se za vas daje, ovo činite na moju uspomenu. Želim bi ovom kraćem duhovnom razmišljanju spomenuti dva aspekta. Prvi aspekt je upravo i izrečen u ovom posljednjem dijelu 19. retka kada Isus kaže: ovo činite na moju uspomenu. Kada razmišljamo o nama ljudima, o našim životima, o važnim događanjima ili događanjima u našim životima, što nam ili što vam sve pada na pamet, što mi zapravo, čega se posebno prisjećamo u našim životima i što zapravo prisjećajući se obilježavamo. Naravno, obilježavamo vjerojatno rođendane možda svoje djece, pa možda i svoje osobne rođendane. Neki dan naš sin Noel kaže da će on do 12. godine života obilježavati rođendan, a poslije će vidjeti da li će to učiniti. A vjerojatno obilježavamo i godišnjice braka, dakle važne događaje, ono što nam je bitno u našim životima, a poneko možda obilježava i godišnjice smrti svojih preminulih, milih i dragih.
I nekako kada razmišljamo o ovome aspektu sjećanja, čini se da Isusova zastupnička smrt je svakako središnji spasiteljski događaj u povijesti ljudskog roda i treba uvijek iznova biti utisnuta u našu svijest i u naše sjećanje. I rekao bih definitivno da zapravo cijela teologija Novog Zavjeta počiva upravo na toj vjeri u spasiteljski čin koji je naš spasitelj Isus Krist učinio na Golgoti. I naravno, ni najmanje nas ne iznenađuje ako se sjećanje na Isusovu žrtvenu smrt predstavljenu na Golgoti stalno komemorira u različitim vjerskim zajednicama, rekao bih, nažalost, i na različite načine, ne zapravo potpuno prakticirajući ono kako je to spasitelj Isus Krist ostavio svojim učenicima. I samim tim značenje Gospodnje večere kao uspomene postaje razumljivije kad uzmemo u obzir da njezino podrijetlo zapravo iz čega vuče svoje korijene, iz pashalne večere. Mi znamo dobro u izlasku 12. poglavlje kada izraelski narod na čudesan način izlazi zapravo iz egipatskog ropstva, ali prije nego što će izići, sjećate se što su trebali činiti. Blagovati pasalnu večeru. Znači, i puno je značaja i značenja koje se očituju i koje izviru i proizilaze iz i pashalne večere i posljednje večere koju je spasitelj Isus Krist imao sa svojim učenicima. Naravno, da u fizičkom smislu kako je god Isus, kako je Bog oslobodio svoj narod iz egipatskog ropstva, od čega nas danas Bog izbavlja? Od robovanja grijehu i grijesima. I nije li to zapravo izlazak i dolazak u jedan drugi, novi, bolji život, život sa spasiteljem Isusom Kristom? I upravo u tom smislu ovaj aspekt sjećanja itekako ima svoj značaj, ali ne u smislu kao što su to imali u antičkom periodu kad su se jako prisjećali i bili su vrlo uvriježeni i vrlo česti običaj da se živi prisjećaju svojih preminulih i da prigodom toga se upriliče različite vrste jela, rekao bih, gozbe gdje su zajedno ljudi imali obroke. Danas bismo mi rekli u nekoj našoj kulturi da je to možda spomen dan, ono malo prije što sam rekao. Drugi aspekt kojega bih spomenuo je aspekt zajedništva. Zanimljivo je kada razmišljamo o kršćanstvu u jednom povijesnom kontekstu. U prvom stoljeću, kada nastaju prve kršćanske crkve i prve kršćanske zajednice, ljudi su međusobno bili jako podijeljeni na različitim osnovama i po različitim staležima. Jedino kršćanske crkve, jedino kršćanske zajednice su premošćivale sve te razlike. I upravo u kršćanskim zajednicama ili u kršćanskim crkvama ste mogli vidjeti zajedno ljude koji su se okupili zajedno, bez obzira na njihovo podrijetlo, bez obzira na njihov status društveni, bez obzira na to jesu li bogati, siromašni, ugledni ili bilo što drugo u društvu. Danas je možda nama teško razumjeti zapravo koliki značaj je to imalo u prvom stoljeću. Kad mi danas otprilike funkcioniramo, rekli bismo u jednom, pod navodnicima, ajmo ipak reći, besklasnom društvu. Ali onda je društvo itekako bilo podijeljeno. Ono što je još jako zanimljivo i bitno, zapravo kada razmišljamo o tom aspektu zajedništva, Isus, budimo pošteni i iskreni,
Je li se mi volimo družiti sa uglednima, sa dobrima, utjecajnima ili sa onima drugima? Sa kime nam je lakše i sa kime volimo? Neka odgovori svako sebi. Ali ono što je činjenica je ovo da Isus zapravo ujedinjuje i pravednike, pod navodnicima ako ih ima, i grešnike. I zanimljiv je zapravo ovaj aspekt obroka ili objeda. Vi se sjećate biblijskog izvještaja tamo, evanđelist Marko u 6. poglavlju je zapisao kada Isus propovijeda i kad se okupilo veliko mnoštvo ljudi i kad su ogladnjeli. I Isus pita svoje učenike imaju što za jesti. I odgovor je bio da se našlo svega 5 kruhova i 2 ribe. Isus čini čudo i nahranio je 5000 ljudi. U ovih 5000 ljudi, ne znam jeste li ikad razmišljali na ovaj način, je li bilo ljudi i osoba koji su bili možda drastični grešnici? Ili su svi bili tako pravedni, dobri, oduševljeni Isusom, da su tako spremno prihvaćali njegovu vijest koju je navještao i da su ga bili spremni slijediti? Dakako, nemamo biblijski izvještaj, ali gledajte, kada čitamo dalje Bibliju od tih 5000 ljudi koje je Isus nahranio bez razlike, nije pravio razliku niti uvjetovao po bilo kom osnovu, sve ih je nahranio. Dalje, kada čitamo biblijske tekstove, od tih 5000 ljudi, koliko je njih uopće slijedilo dalje Isusa? Jel se spominje 1000? Ne. Zamislite da je 1000 ljudi slijedilo Isusa. Biblija ne izvještava o tom. Bili su tek rijetki pojedinci. Zašto ovo govorim? Aspekt zajedništva. Isus dijeleći hranu ne pravi nikakvu razliku, niti uvjetuje. On nudi ono što je ljudima potrebno. I kada ljudi dobiju to što im je potrebno, Isus im ostavlja na slobodnu volju i izbor što će oni dalje činiti sa njime u svome životu. Danas kada razmišljamo ponovno, ću se vratiti na nas. Kada razmišljamo o nama, kome mi dijelimo hranu ili svoja dobra? S kime smo zapravo spremni to podijeliti? Ili da budem još konkretniji, koga zapravo mi pozivamo na ručak ili na ručkove? Ili na večere? Koga pozivamo? Ništa neću odgovoriti. Neka svatko od nas odgovori je li to činimo i ako činimo, koga pozivamo? I kakvi su uopće naši kriteriji? Naravno, kada razmišljamo o hrani i u kontekstu večere Gospodnje, kada razmišljamo u kontekstu zajedništva, Gospodnja večera, kada je riječ o nama, ne samo što povezuje nas vjernike sa uzvišenim i nevidljivim Kristom, nego nas povezuje sa njegovom zemaljskom vidljivom crkvom. A unutar crkve ima nas jako različitih i vrlo različitih, drastično različitih. Ja ću reći, kada sam počeo upoznavati biblijsku istinu i prva osoba koja mi je svjedočila, govorila o biblijskoj istini, ja poslije kad sam analizirao nju i nekako sebe, ja sam rekao da vjerojatno ništa u životu ne bi postojalo što bi nas spojilo i što bismo mi odvojili vrijeme da zajedno provedemo više od 10 minuta jedan sa drugim. Jer smo toliko bili različite osobe, sa različitim interesima. Šta nas ujedinjuje ovdje? Koliko je nas različitih? Ali, draga moja braćo i sestre, što nas ujedinjuje?
Ujedinjuje nas ista vjera u jednoga spasitelja Isusa Krista. Oduševljeni smo njegovom ljubavlju i onom što je Isus učinio za nas. U tom smislu, kada razmišljamo o crkvi kao o tijelu Kristovom, koliko pitanje za sve nas, koliko se mi uopće imamo taj osjećaj zajedništva? Je li ga imamo? Ili je ono samo formalno prisutno? I zato je jako zanimljivo svakako da Biblija, riječ Božja, crkvu uspoređuje sa tijelom Kristovim. I Isus je upravo onaj koji povezuje goste za njegovim stolom u jedno tijelo, odnosno u zajednicu u kojoj su sve ljudske prepreke savladane i uklonjene. Kako god je bilo u prvom stoljeću podjela, ima ih i danas. Samo možda na jedan drugačiji, možda suptilniji način. Ali ako ćemo mi funkcionirati u crkvi na osnovu različitih podjela, predrasuda, klasificiranja, bojim se da ne ostvarujemo pravo zajedništvo i bojim se da ćemo u konačnici promašiti cilj. Svečanost večere Gospodnje je svakako vidljivi izraz zajednice s Kristom, kao i životne zajednice u kojoj se crkva nalazi, kao što to kaže apostol Pavao. Znate da apostol Pavao, ja bih rekao, ako je Isus osnovao kršćanstvo, apostol Pavao ga je proširio. I apostol Pavao, kada piše o crkvi kao o tijelu Kristovu, jako dobro zna o čemu govori. Zanimljivo je s druge strane, kada razmišljamo o praksi ljudi sa istoka. Nešto što je jako zanimljivo za to geografsko područje je ovo, da ljudi koji žive u tim zemljama, da pozvati nekoga na ručak je jako česta praksa. Ostvarivati zajedništvo, provoditi vrijeme. Tamo vrijeme ima sasvim drugu vrijednost. Na zapadu, nažalost, ljudi nemaju vremena. I nažalost i mi ovdje sve više i više smo pritisnuti time da nemamo vremena. Na istoku ljudi dan danas žive, jedu svoj kruh, piju svoju vodu, odjevaju svoju odjeću i još uvijek imaju vremena. Zanimljivo. I zapravo, pozvati nekoga za stol na istoku znači istovremeno ukazati mu povjerenje, prihvatiti ga, iskazati mu gostoprimstvo u obliku čak sestrinstva ili bratstva. I zanimljivo je u kojem geografskom kontekstu uopće se oformilo i započelo kršćanstvo. A mi ga vjerojatno danas doživljavamo gotovo, rekao bih, isključivo zapadnjačkom tekovinom. Zajedništvo s Kristom kod Gospodnje večere u biti ne može ni drukčije nastati nego kroz zajedništvo s njegovim tijelom, sa njegovom crkvom, sa braćom i sestrama, sa bližnjima, sa svima onima koje je zapravo Bog stvorio. Možda, nažalost, nekad možemo upasti u problem. Nažalost, nekad možda možemo upasti u problem i smatrati sebe da smo ekskluzivno Božje pravo. A nismo. I osvrnući se na ono što sam rekao, kad je Isus nahranio 5000 ljudi, nikakvog uvjeta nije postavio. On je vidio njihovu potrebu. Kako mi danas funkcioniramo? Jesmo li spremni podijeliti svoj kruh na način kao što ga Isus dijelio? Jesmo li spremni ostvariti zajedništvo na način kao što ga Isus ostvarivao sa svim ljudima, ne samo sa Židovima? I u konačnici, ako budemo na zemlji slijedili našeg spasitelja Isusa Krista, imat ćemo potpuno pravo da se odazovemo na njegovu
janjetovu gozbu, a o tome nas izvještava tekst u Otkrivenju 19. poglavlje, čitat ću od 6. do 9. retka. Kaže tekst ovako: u to čuh nešto kao glas golemog mnoštva, kao šum velikih voda, kao prasak jakih gromova. Aleluja, jer se domognu kraljevstva Gospodin naš Bog svemogući. Veselimo se, kličimo od veselja i zahvalimo Bogu, jer dođe janjetova svadba. Njegova se zaručnica opremila, dano joj je da se obuče u blistav čist lan. Lan zapravo označuje pravedna djela svetih. Tada mi anđeo reče: piši blago onima koji su pozvani na janjetovu svadbenu gozbu. I nadoda: ove su riječi istinite, riječi Božje. Neka nam dobri Bog pomogne da svi zajedno, imajući učešća ovdje u Gospodnjoj večeri, jednog dana, vrlo brzo, imamo zajedno učešća na nebu u janjetovoj svadbenoj gozbi. Neka nas dobri Bog sve u tome blagoslovi. Amen. Nebeski Oče, ti znaš da su naša srca ispunjena zahvalnošću, zahvalnošću prema tebi, dragi Isuse, što si ti dragovoljno žrtvovao sebe, dao nam život vječni. Hvala ti, Oče, za duha Tvoga Svetoga, za kojega te molimo da bude djelatan u našim životima, a nama pomozi da naša srca, naši umovi budu otvoreni za Tvoga Duha Svetoga. U ostatku ovog dana ti nas blagoslovi, čuvaj nas sa svojim anđelima, molimo te za naše sugrađane, cijeli Tvoj narod širom svijeta, sve ljude dobre volje, hvala ti na svemu, to te molimo, Oče, u imenu Isusovom. Amen.